Što se tiče ove riječi, odnosno ove izreke Ali radijallahu anhu, vrijednost svakog čovjeka je onolika koliko je sposoban i vješt i znan u nečemu. Ono što znaš, toliko vrijediš. Ono koliko sposoban u nečemu, toliko vrijediš. Odnosno, prije što vratim na komentar Ibn Temina, misli se ovdje osoba koja je sposobna i vješta u nekom zanatu, to je njegova vrijednost. Osoba poznata kao krojač. I to je njegova vrijednost i vrlina. Osoba sposobna i vrijedna kao kuhar. Svejedno muško ili žensko. I onoliko, znači vrijednost te osobe, onoliko koliko je sposobna u tome čemu je sposobna, čemu se posvetila u životu. I tako u svim oblastima. Neko može biti sposoban u više stvari. Nekom stvari idu od ruke, što se kaže. Pa što kažem, čega god se lati, to usavrši. Mada su to rijetki ljudi. Glavno, ljudi se specijaliziraju u životu. Pa neko je vješt u ovome, neko u onome. Neko u školovanju. Završi velike, visoke škole, a možda ne zna ništa. Možda nakon nije ko čovjek sposoban ni za što, ali on školu završio. On je doktor, on je profesor i tako dalje. Ali u tome je to ekspert, profesor predaje na univerzitetu i tome slično. Neko drugi je sposoban samostalno u životu, sposoban kao trgovac, snalaživ, razumio kako to ide u praksi i osposobio se u tome i ide mu od ruke. Drugi je neko sposoban u nekom zanatu, neko je ekspert tesar, neko moler, neko zidar, neko ovo, neko ono. Neko nema nikakvog zanata. Gdje god ga staviš, ko krompir usva što može, gdje god ga staviš, odgovara, stražar, čuvar, pekar, nosač, hamal, sve mu ide od ruke, odnosno ništa mu ne ide od ruke, jer se nije specializiruje. Zavisno su ove riječi tačne, znači čovjek koliko je specijalista u nečemu, koliko je sposoban u nečemu, toliko je i njegova vrijednost sam po sebi i kod ljudi. I to su tačne riječi. Nije poznato, nisam istraživao da li je baš ovo Ali radijallahu anhu izgovorio ili prije njega neko rekao, ali su zaista divne riječi. I kao što kaže Ibn Taymin, znači, da sahim, kaže, ovo je tačno, pogotovo, kaže, ako se vraćamo na temu o kojoj mi govorimo, ako insan, kaže, ovdje riječ i usinu, kaže ono što najbolje radi. Vrijednost čovjeka je onolika koliko u onom što najbolje životu radi. Onda koristan i sebi, koristan i drugima. Kaže, ovo se, ako se vraćamo na fiqh i na šerijat, njegova vrijednost je, kaže, veća, nema sumnje da je veća od ono koje ekspert, kaže, recimo, u pravljenju određenih zanatskih radnji, pravljenju sepeta, pravljenju uzdane kakvi i tako dalje za životinje, tome slično. Nema sumnje da onaj koji je ekspert u poznavanju šerijata, da je na većoj vrijednosti, znači nisu svi na istom vrijednosti i onom čemu su eksperti. Znači ogromna je vrijednost i u samim tim specijalizacijama. Nisu svi u tome na istom stepenu. A čovjek vrijedi onoliko koliko šta zna. I zaista ovo tačno. Ne priliči čovjeku da baš čitav život živi, da se ni zašto nije specijalizirao, da mu ništa baš ne ide. Kad kažem, ovdje ne mora to biti zanat, nego uopćeno. Znači, osoba bi trebala da pronađe sebe šta mu ide od ruke da se tome specijalizira. Smiješno je, pogotovo ako osoba u vjerskim redovima, da u njegova specijalizacija bude igranje igrica. Slobodno vrijeme koristi igranje igrica. I to mu najbolje ide. Ratne igrice, vodi ratove, nekakve džihade preko on igrica. Slomi se u tome, ženu nervira, žena mu pravi probleme, pita učeni šta će sa njim, roni suze, nema vremena za njih, a kamo za nešto korisno i tako dalje. Nevjerojatna stvar, čovjek može sve se tako da ubija vrijeme, a to je nažalost kad čovjek znači pretvori svoj život, da mu je da se nečim zabavi, da ubija vrijeme, da daje Bože sam sa sobom ostati, da budeš malo sam,
pa da onda sam sebe jedeš i sebe izjedaš, jer se ne možeš podnijeti, smiješ analizirati svoj život. Uglavnom, ovo je stačne riječi, znači osobe, svaka osoba treba da nastoji da pronađe šta mu ide u životu, da isproba ovo ili ono, naravno, govorimo li sa strane islama, ono što je šerijatski ispravno, dozvoljeno, u čemu je najveća vrijednost, i da se tome posveti, da bude koristan sebi i drugima.